Poštovani gledatelji Laudato televizije, hvaljen Isusi Marija. Dobra vam i blagoslovljena ova rujanska večer, večer radosti i slavlja za hrvatski narod. Dobrodošli na treći nacionalni susret hrvatskih katoličkih obitelji, koji se ovoga vikenda održava u Splitu i Solinu. I to pod geslom Obitelj, izvor života i radosti. I mi ćemo se, dragi gledatelji, duhom ali i slikom, radosno pridružiti večeras ovom obiteljskom slavlju vjere, događaju kojim se želimo približiti Bogu, jedinom u istinskom izvoru očinstva i majčinstva. Upravo počinje hod svjetla u svetištu Gospe od Otoka. To je uvod u središnji dio trećeg nacionalnog susreta hrvatskih katoličkih obitelji, svojevrsni uvod u sutrašnje nedjeljno euharistijsko slavlje. Hod svjetla predvodi monsignor dr. Marin Barišić, splitsko-makarski nadbiskup i metropolit. Pjevanje predvodi zbor mladih krstitelj župe svetoga Ivana Krstitelja na Trsteniku u Splitu. Ceremonijar je dr. Don Ivica Žižić, a ministranti bogoslovi centralnog bogoslovnog sjemeništa u Splitu. Uvodna pjesma Naš Bog je velik uvodi nas u ovo slavlje obiteljsko i njome ćemo početi hod svjetla. U uvodnoj riječi u pozivu obiteljima splitsko-makarskog nadbiskupa i metropolita Marina Barišića stoji: obitelj je svojevrsna škola bogatije čovječnosti. Da bi ona uzmogla postići puninu svojega života i poslanja, potrebna je dobrohotna razmjena misli, susreti u vjeri, zajednička slavlja, međusobno ohrabrivanje i dublje upoznavanje kojim se pletu mreže vjere. I to vjere, nade i ljubavi, povezane u zaglavnom kamenu, a to je Isus Krist. Treći je ovo susret hrvatskih katoličkih obitelji. Podsjećamo, prvi je bio 2011. godine i to uoči pohoda pape Benedikta XVI. Hrvatskoj pod geslom Zajedno u Kristu. Budući da je Sveti Otac došao na prvi nacionalni susret, upravo je obitelj bila u središtu i zaštitnog znaka papinoga pohoda. Drugi nacionalni susret održao se u Rijeci 2015. godine pod geslom Obitelj, nositeljica života, nada i budućnost Hrvatske, i to u svetištu Majke Božje na Trsatu. Održan je tada drugi, a evo nas danas na trećem nacionalnom susretu hrvatskih katoličkih obitelji. Laudato televizija svima vama koji niste uspjeli iz nekih svojih razloga doći na susret, pomaže doživjeti zajedništvo hrvatskih obitelji koje žele živjeti puninu očinstva i majčinstva u Kristu. Poštovane obitelji, draga braćo i sestre, već dugo smo na putu hoda u susret trećem nacionalnom susretu hrvatskih katoličkih obitelji. Put i hod vode do susreta sa svjetlom, kroz tame 14 stoljeća naših postaja, našega križnog puta. Svjetlo vjere nas je vodilo i održalo. Na ovom svetom tlu naše kolijevke i krstionice želimo upaliti svoje svijeće
razžariti ognjišta naših obitelji na izvoru svjetla Krista Gospodina. To želimo za novi iskorak i ohrabrenje na putu vjere koju nam predadoše naši djedovi i bake, očevi i majke. U tom duhu sve vas srdačno pozdravljam sa željom da naš treći nacionalni susret hrvatskih katoličkih obitelji bude blagoslov za našu crkvu i za našu domovinu. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Mir vama. I s Duhom Tvojim. U Ivanovu evanđelju čitamo da Isus Krist, ono iščekivano svjetlo koje je došlo na svijet da prosvjetli čovječanstvo, da bude svjetlo u srcima i životima svih onih koji žele svjetlo, vjeruju svjetlu, i šire svjetlo. Na njemu, svjetlu živomu, svjetlu istinitomu, palimo zavjetnu svijeću susreta hrvatskih katoličkih obitelji i molimo da naše obitelji ne budu zarobljene u tami, već da žive u svjetlu Uskrsa. Ovim svjetlom ispovjedamo Isusa, koji je uskrsnuo i pobjedio smrt i zlo, te nam otvorio vrata Kraljestva Nebeskoga. Ovom zavjetnom svijećom želimo potvrditi našu odluku da budemo svjetlo u današnjem vremenu i svijetu. Krist nas šalje da nosimo toplinu svjetla u naše obitelji. On želi svjetliti brakovima i obiteljima, u djeci i mladima, u starima i nemoćnima, u usamljenima i nesretnima. On svjetlo oslobađa zarobljene, iscjeljuje bolesne, diže pale i uskrisuje mrtve. Njemu neka je slava i čast u vjekove vjekova. Amen.
Dragi gledatelji, slijedi čitanje o bračnoj ljubavi koje će pročitati Ana Pavlović iz Zagrebačke nadbiskupije. Uslijedit će svjedočanstvo o bračnoj ljubavi Petra i Snježane Brstilo iz Splitsko-makarske nadbiskupije. Iz apostolske pobudnice obiteljska zajednica Familiaris Consortio o zadaćama kršćanske obitelji u suvremenom svijetu Ivana Pavla II. Obitelj, zasnovana i oživotvorena ljubavlju, jest zajednica osoba, bračnih drugova, muža i žene, roditelja i djece, rodbine. Njezina prva zadaća jest vjerno živjeti stvarnost zajedništva u trajnom naporu da se promiče istinita zajednica osoba. Nutarnje počelo, trajna snaga i konačan cilj takvog zadatka jest ljubav. Kao što bez ljubavi obitelj nije zajednica osoba, tako bez ljubavi obitelj ne može živjeti, rasti, niti se usavršavati kao zajednica osoba. Ono što sam napisao u enciklici Redemptom Hominis, svoju izvornu i povlaštenu primjenu nalazi ponajprije u obitelji kao takvoj. Čovjek ne može živjeti bez ljubavi. Sam po sebi on ostaje neshvatljivo biće. Život mu je lišen smisla ako mu se ne objavi ljubav, ako se ne sretne s ljubavlju, ako je ne iskusi i ne usvoji, ako u njoj živo ne sudjeluje. Ljubav između muža i žene u braku, pa prema tome u širem smislu i ljubav među članovima iste obitelji, između roditelja i djece, između braće i sestara, između rodbine i ukućana, prožeta je i podržavana neprestanim unutrašnjim dinamizmom koji obitelj vodi uvijek k sve dubljem i intimnijem zajedništvu, što je temelj i duša bračne i obiteljske zajednice. Prvo zajedništvo uspostavlja se i razvija među bračnim drugovima. Snagom ugovora bračne ljubavi, muž i žena više nisu dvoje, nego jedno tijelo. I pozvani su da neprestano rastu u svome zajedništvu svakdanjom vjernošću, obećanju uzajamnog posvemašnog predanja koje pretpostavlja ženitba. To bračno zajedništvo ima svoje korijene u prirodnom dopunjavanju što postoji između muža i žene, a hrani se osobnom spremnošću bračnih drugova da dijele cjelovitost svoga životnog nauma, sve što imaju i što jesu. Stoga je takvo zajedništvo plod i znak dubokoga ljudskog zahtjeva. No, u Kristu Gospodinu Bog prihvaća taj zahtjev, potvrđuje ga, pročišćuje i uzdiže privodeći ga sakramentom ženitbe njegovu savršenstvu. Duh Sveti, izliven u sakramentalnom slavlju, pruža kršćanskim supružnicima dar novog zajedništva, zajedništvo ljubavi, koja je živa i stvarna slika onoga sasvim osobitog jedinstva koje nevidljivu crkvu čini otajstvenim Kristovim tijelom. Dar je duha za kršćanske supružnike životno pravilo, a ujedno poticaj da svednevice napreduju uvijek prema sve bogatijem jedinstvu na svim razinama tijela, značenja, srdaca, umova i volja, duša, objavljujući tako crkvi i svijetu novo zajedništvo ljubavi darovano Kristovom milošću. Značajka bračnog zajedništva nije samo njegovo jedinstvo, već i njegova nerazriješivost. To intimno sjedinjenje kao uzajamno darivanje dviju osoba, a i dobro djece, zahtijevaju punu vjernost bračnih drugova i njihovo nerazdruživo jedinstvo. Osnovna je zadaća crkve da još jednom snažno potvrdi
kao što su to učinili sinodalni oci, nauk o nerazriješivosti ženitbe. Onima koji ove naše dane misle da je teško ili čak nemoguće vezati se za cijeli život s nekom osobom, onima koji su zavedeni određenom kulturom koja odbacuje nerazriješivost ženitbe i čak otvoreno ismijava zalaganje supružnika u vjernosti, valja ponovno naglasiti radosnu poruku konačnosti one bračne ljubavi koja u Isusu Kristu ima svoj temelj i svoju snagu. Ukorijenjena u potpunom i osobnom daru supružnika i kao zahtjev za dobrom djece, nerazriješivost ženitbe svoju konačnu istinu nalazi u naumu koji je Bog očitovao u svojoj objavi. On hoće i daruje nerazriješivost ženitbe kao plod, znak i zahtjev posvemašnje vjerne ljubavi koju Bog ima prema čovjeku i koju gospodin Isus očituje prema svojoj crkvi. Krist obnavlja prvobitni naum koji je stvoritelj upisao u srce muža i žene i u slavljenu sakramenta ženitbe daje novo srce. Tako supružnici ne samo da mogu nadvladati tvrdoću srca, već također mogu, i to nadasve, biti dionicima pune i konačne Kristove ljubavi, novoga i vječnoga saveza koja je tijelom postala. Slijedi svjedočanstvo bračnog para Petra i Snježane Brstilo iz župe Svetog Andrije u Splitsko-Makarskoj nadbiskupiji. Hvaljen Isus i Marija. Evo, mi smo Petar i Snježana Brstilo i dolazimo sa Splitskog sučidra i župe Svetog Andrije. U braku smo već 11 godina i Bog nam je u tom braku darovao dvoje djece, Josipa od 11 godina i Jakova od 9 godina. Dva ministranta. Na sučidru živimo kao podstanari. I evo, kad nam je naš svećenik nas pozvao da dođemo pred vas svjedočiti, pomislili smo šta uopće da vam posvjedočimo. Mi smo obični mali ljudi kao i vi. Na našem životnom i obiteljskom putu nailazili smo na mnoge probleme kao i svi drugi. Jedan od njih je bio i pronaći podstanarski stan. To je u početku bilo iznimno teško jer, nažalost, obitelji s djecom i nisu baš u današnje vrijeme prihvaćene. Ali eto, Bog uvijek otvori neka vrata, pa je tako i nas doveo do divnih ljudi koji smo već godinama i koji su nas rado prihvatili. Potječemo iz katoličkih obitelji, ali nismo baš bili smo tradicionalni vjernici. Pokoja misa, nedjeljna, sveta ispovjedi, to je to. Na početku, nekoliko godina nakon našeg braka, priključili smo se obiteljskoj zajednici u našoj župi i tako smo se više upoznavali vjeru. I to nas je počelo privlačiti. Ali nekako još nismo bili ispunjeni. Molili smo se Nebeskoj Majci da nas vodi i tako smo uz njezin zagovor osnovali malu molitveno-obiteljsku zajednicu sa još nekoliko bračnih parova. Sastajemo se jednom tjedno u našoj župi i kroz molitvu i čitanje Svetog pisma upoznavali smo Isusa kao živog Boga koji nije negdje daleko nego ovdje s nama u svim našim životnim radostima i problemima i koji nam daje snage da idemo naprijed. Rasli smo zajedno s našom obiteljskom zajednicom i obogaćivali naš duhovni život. Molitva i sveta misa postali su sastavni dio naših života i nosili još veći mir u naš dom. Iako živimo danas u jako užurbanom svijetu gdje je sve veća trka za materijalnim i svjetovnim stvarima, uspijevamo naći vrijeme za osobnu i zajedničku molitvu te zajednički odlazak na svetu misu. To nam daje snagu da idemo naprijed, da se lakše nosimo s problemima i ustrajemo u našoj vjeri. Čini nam se da je danas najveći izazov kako djecu izvesti na pravi put i kako ih zaštititi od svih zamki koji im se nude.
Našu obitelj stavljamo pod zagovor naše nebeske majke, imajući uvijek na pameti kako nam u svakome trenutku uzor i potpora treba biti sveta nazaretska obitelj. Svojim primjerom nastojimo djeci pokazati da smo bez Boga slabi i da bez njega ne možemo ništa. Naravno da u životu ima i padova, pogrešaka, ali iz tih grešaka nastojimo što više učiti i izaći jači. Tu nam pomaže redovita sveta ispovijed. Trudimo se da nam Gospodin bude na prvom mjestu, kako bi sve ostalo bilo na tamo gdje treba biti. Našu budućnost predali smo Bogu, ali to ne znači ćemo stajati skrštenih ruku, već da sve ono što radimo, sve ono što činimo, predajemo Božjoj volji. Svjesni i uvjereni da je Bog gospodar života i smrti, svoje živote predajemo Kristu, dopuštajući mu svakodnevno da u nama oblikuje čisto srce. Trudeći se da jedni druge usrećujemo i razumijemo, shvatili smo koliko smo kao ljudi ograničeni, da nas jedino Bog, izvor života i radosti, može kao obitelj učiniti izvorom života i radosti. Uslijedit će zahvalna molitva za bračnu ljubav nadbiskupa Marina Barišića. Bože, stvoritelju svega svijeta, ti si muškarca i ženu stvorio da u ženitbi pripadaju jedno drugome. Blagoslovi bračne drugove, daj im svoju milost da iz dana u dan sve savršenije očituju jedinstvo Krista i crkve. Po Gospodinu našemu Isusu Kristu, Sinu Tvome, koji s tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga Bog po sve vijeke vijekova. Amen. Slijedi drugi dio slušanja riječi i svjedočanstava pod nazivom Plodnost, život i vjera obitelji. Tekst će čitati Ivana Šlezak iz Varaždinske biskupije. Iz govora Svetog oca Benedikta 16. na molitvenom bdjenju u Valenciji. Obitelj je povlašteno okruženje u kojem osoba uči kako darivati i primati ljubav. Zato crkva neprestano pokazuje pastoralnu skrb na tom temeljnom području ljudske osobe. Tako ona u svome nauku kaže: Bog je ljubav. I tko je iz ljubavi stvorio čovjeka, pozvao ga je i da ljubi. Stvorivši muškarca i ženu, pozvao ih je u brak, u blisko zajedništvo života i ljubavi među njima, tako da više nisu dva, nego samo jedno tijelo. To je istina što je crkva neumorno proglašava u svijetu. Moj dragi prethodnik Ivan Pavao II. Govorio je da je čovjek postao slika i sličnost Božja, ne samo po svojoj ljudskosti, nego i po zajedništvu osoba što ga od početka čine muškarac i žena. Čovjek postaje slikom Boga, ne toliko u trenutku samoće, koliko u trenutku zajedništva. Obitelj je prijelazna institucija između pojedinca i društva, i ništa je ne može u potpunosti zamijeniti. Ona se temelji ponajprije na dubokome međusobnom odnosu muža i žene, podržanom ljubavlju i međusobnim razumijevanjem. Stoga ona prima obilnu pomoć od Boga u sakramentu ženitbe, koji podrazumijeva pravi poziv na svetost. Neka djeca dožive više trenutaka sklada i ljubavi svojih roditelja
nego onih nesklada i ravnodušnosti. Jer ljubav između oca i majke nudi djeci veliku sigurnost, te ih poučava ljepoti vjerne i trajne ljubavi. Obitelj je nužno dobro naroda, neizbježan temelj društva i veliko blago supružnika kroz čitav njihov život. To je nezamjenjivo dobro za djecu koja moraju biti plod ljubavi, potpunog i velikodušnog darivanja roditelja. Navještati potpunu istinu o obitelji utemeljenoj na braku poput domaće crkve i svetišta života velika je odgovornost svih. Otac i majka izrekli su jedno drugomu pred Bogom potpuni da, koji predstavlja osnovu sakramenta koji ih povezuje. Na isti način, kako bi unutarnji obiteljski odnos bio potpun, potrebno je da kažu i da prihvaćanju svoje rođene ili posvojene djece, koja imaju vlastitu osobnost i vlastiti karakter. Tako će ona nastaviti rasti u ozračju prihvaćanja i ljubavi, te se nadati da će, dostigavši dovoljnu zrelost, i ona poželjeti reći svoje da onima koji su im darovali život. Izazovi suvremenog društva, obilježenog raštrkanošću, osobito u urbanom okruženju, traže jamstvo da obitelji neće biti same. Mala obiteljska jezgra može naići na teške prepreke ako se osjeti izoliranom od svojih rođaka i prijatelja. Stoga je odgovornost crkvene zajednice da ponudi poticaj, podršku i duhovnu hranu koja će osnažiti obiteljsku vezu, posebice u kušnjama ili kritičnim trenucima. U tom smislu vrlo je važna uloga župa, kao i raznih crkvenih udruga koje su pozvane na suradnju kao strukture podrške i kao ruka pomoćnica crkve radi rasta obitelji u vjeri. Krist je objavio koji je najviši izvor života za sve, pa tako i za obitelj. Ovo je moja zapovjed. Ljubite jedni druge kao što sam ja vas ljubio. Veće ljubavi nitko nema od ove, da tko život svoj položi za svoje prijatelje. Božja ljubav izlivena je na nas u krštenju. Stoga su obitelji pozvene da žive takvu kakvoću ljubavi, jer Gospodin je taj koji je jamac da je to moguće preko ljudske, osjećajne, proživljene i milosrdne ljubavi, poput one Kristove. Zajedno s prenošenjem vjere i ljubavi Gospodinove, jedna od najvećih zadaća obitelji jest odgoj slobodnih i odgovornih osoba. Stoga roditelji moraju nastaviti s davanjem slobode svoje djeci. One slobode čiji su privremeni jamci. Ako djeca vide da njihovi roditelji i općenito odrasli koji ih okružuju žive svoj život radosno i zanosno, pa i usprkos teškoćama, u njima će lakše rasti ona duboka radost življenja koja će im pomoći pri uspješnom nadileženju mogućih prepreka i protivština što ih ljudski život donosi. Usto, kada se obitelj ne zatvori u sebe samu, djeca uče da je svaka osoba dostojna da bude ljubljena, te da postoji temeljno opće bratstvo među svim ljudskim bićima. Ovaj susret poziva nas da razmišljamo o posebno važnoj temi koja podrazumijeva našu veliku odgovornost, prenošenje vjere u obitelji. To vrlo dobro izriče katekizam Katoličke crkve. Kao što majka uči djecu govoriti, a time i shvaćati i drugima prenositi, i nas crkva, naša majka, uči govoru vjere, da nas uvede u razumijevanje i život vjere. Kao što je to naznačeno obredom krštenja, predavanjem upaljene svijeće, roditelji su pridruženi o tajstvu novog života kao djeca Božja, što se postaje preko krsne vode. Prenijeti vjeru djeci
uz pomoć drugih osoba i ustanova kao što su obitelj, škola ili katoličke udruge, odgovornost je koju roditelji ne mogu zaboraviti, zanemariti ili sasvim prepustiti drugima. Kršćanska obitelj prozvana je domaćom crkvom jer pokazuje i ostvaruje zajedničarsku i obiteljsku narav crkve kao obitelji Božje. Svaki član prema svojoj ulozi vrši kršteničko svećeništvo pridonoseći oblikovanju obitelji kao zajednici milosti i molitve, školi ljudskih i kršćanskih kreposti, mjestu prvog navještaja vjere djeci. I osim toga, roditelji, dionici na božanskom očinstvu, najodgovorniji su za odgoj djece i njihovi prvi navjestitelji vjere. Njihova je obveza ljubiti i poštovati djecu, kao osobe i kao djecu Božju. Posebno je njihovo poslanje da ih odgajaju za kršćanski život. Dragi gledatelji, slijedi svjedočanstvo bračnih drugova o rađanju i odgoju djece. Govorit će Karla i Hrvoje Dužević, roditelji devetero djece iz Župe Žnjan u Splitsko-Makarskoj nadbiskupiji. Jedan pljesak za Boga je ovo bio. Ja sam Hrvoje, moja žena Karla. Ovdje su naša djeca, fali jedno. Znači, Klara, Tereza, Gabriela, Ana, Domina je bolesna, Petra, Katarina, Toma i Marija. Ja sam zahvalan Gospodinu zato što je nadbiskup onoliko dugo držao svijeću da upali, jer sam prepoznao ome strpljivost koju je Bog imao prema meni. Kad sam poslije krizme napustio crkvu i prepoznao sam temeljnu zadaću crkve koju crkva imala, kad je preko katehista neokatekumenskog puta tražila izgubljene ovce da bi palila svjetlo njihovim životima. Tako moj život koji je bio na rubu da se raspadne, bio je spašen, mogao sam ući mladu brak i oslonjen na riječ Božju, prihvaćati djecu. I ono što smo primili na putu preko svojih katehista, htio bih reći par riječi o prenošenju vjere djeci, jer ovo mi se čini temeljno danas za društvo, za katoličku crkvu. Ono što u obredu krštenja, kada u obredniku dijete prima bijelu haljinu, kaže: neka ti ova bijela, pomognut riječu Božjom i primjerom svojih najmilijih, donesi neokaljanu život vječni. Ja sam vidio da je riječ Božja bila temeljna koja je rasvjetljivala naš život. Mi nismo savršena obitelj, mi smo obitelj koja se svađa. Popodne smo imali jednu lijepu svađu. Trajne su borbe, svak traži mjesto, svi se želimo otuđiti. Znači, mi smo jedna slaba obitelj u ljudskom smislu. I ono što pokazuje snagu je ljubav Kristova koja nam se na putu preko riječi Božje i sakramenata pomagala da možemo tražiti oproštenje, miriti se kad smo bili u svađama. I ono gdje vidimo potrebu biti s djecom, to je stol euharistijski i stol obiteljski. I ona nedjelju koristimo za prenošenje vjere djeci, da molimo jutarnje pohvale, da razgovaramo, odnosno tumačimo riječ Božju. Recimo, jedan primjer iz Staroga Zavjeta, da govorimo o knjizi Izlaska, o narodu koji trpi u Egiptu, onda koje je naše trpljenje, zbog čega mi trpimo, ima potrebe izaći iz Egipta,
jer Bog je poslao Krista da nas izvede iz naših trpljenja, iz našeg Egipta, da bi nama darao život. Tako da, u ovoj slabosti koju imamo, ovdje je prilika da se možemo izmiriti, ako je neko nekome loše govorio i ne zna što, da možemo tražiti oproštenje, da možemo gledati jedan na druga, ne gledajući u ekran, da možeš maknuti ekran i gledati na drugoga. Tako da, ja vam samo mogu reći, nosimo duboku slabost i u životu, ako vrijedi nešto u našem životu, ovdje se očitovala slava uskrsloga Krista, koji je pobjedio smrt, trpljenje u ranama koje smo imali. U svađe su kao rane. Ja mogu reći da sam kao Toma mogao pipati rane i reći, Gospodin moj, Bog moj, unutar ovoga trpljenja, unutar nervoza, unutar postanarstva u kojemu smo bili, danas nismo postanar, unutar svake neizvjesnosti bio je uskrsti Isus Krist. On je osoba koja je utjelovljena u riječi, koja nam se daruje u sakramentima, riječ Božja je nas tjerala da idemo u susret sakramentima i tako Majka Crkva u stvari na jedan način nas nosi kao utrobi u jednom katekumenatu, možemo tako reći. Neokatekumenski put je slika katekumenata. Evo da ne dulje može Karla. Ja bih samo, evo, nadam se da će Gospodin dati duha da mogu dati u istinu svjedočanstvo kako je Gospodin za mene providio jedno mjesto u crkvi. Ja sam se malo kao djevojčica od 10 godina te krstila i ušla u crkvu i Gospodin je providio za mene jedno mjesto, to je neokatekumenska zajednica, gdje sam malo po malo mogla činiti jedan put, ići jednim putem kako bi moja vjera rasla, kako bi mogla upoznati Gospodina u istinu kao, evo, jednog moćnog. I mi smo mladi ušli u brak, ohrabreni od riječi Božje, ohrabreni od riječi crkve koju smo mogli primati, Bogu hvala. Možemo reći da smo bili, Bogu hvala, i na ovom hodočašću u Valenciji zajedno sa našom najstarijom kćeri i tada nas je ova riječ pape Benedikta uistinu pomagala i da smo malo po malo mogli primati djecu od Boga, da sam mogla upoznavati da je Gospodin gospodar života i smrti, jer moj plan je bio potpuno drugačiji. Ja sam s 18 godina upisala fakultet i udala sam se, ali nisam bila trudna. I nismo imali nikakve sigurnosti, međutim, malo po malo, kako je Gospodin davao djecu, tako je proviđao sve što je bilo potrebno. Ja sam vidjela da je za mene trudnoća uvijek bila jedan poziv na obraćenje, ali isto tako da je Gospodin uvijek išao ispred mene, da je on dao snage i kad su bile blizanke i kad je ova trudnoća bila možda malo teža. Evo, Gospodin je uvijek davao, proviđao, išao ispred mene. To je ono što smo mi zapravo kušali. Da je Gospodin pobjedio smrt, tako da ja mogu ući u trpljenje. Evo, da nije potrebno da meni bude sve savršeno, lijepo u životu, da djeca idu lijepo. Ne, nego da ja mogu imati snage i onda kad ne ide lijepo i kad smo imali problema sa najmlađom i sve ove stvari, da ja mogu uistinu, da sam mogla imati jedno iskustvo u svome srcu, da Gospodin sve vodi i sve dopušta. I da on vodi život. Evo, tako da, i da su ova djeca blago, i kasnije kad sam imala 2 spontana, isto da su ova djeca išla u nebo i da ja ne mogu ništa izračunati, isplanirati, nego da je Gospodin onaj koji uistinu daje divnu avanturu. Evo, to je ono što sam, vršiti volju Božju, da je to najdivnija avantura i najviše adrenalina daje. Ne sve ove stvari za kojim žudi svijet, što se mladima danas servira, nego vršiti volju Božju, to je najveća ljepota, najveća avantura života. Nakon ovog živog svjedočanstva vjere i plodnosti života i vjere obitelji, slijedi nadbiskupova molitva, i to zahvalna molitva za plodnost, život i vjeru obitelji. Pomolimo se. Bože, Ti si htio da ženba bude nerazriješiv savez, sloge i mira, plodna djecom, sinovima i kćerima Tvojim. Promislom Tvojim, Gospodine, rođenje djece obogaćuje svijet, a novo rođenje u krstu uvećava Tvoju crkvu. Prati naše obitelji i djecu svojom pomoću i ljubavlju. Daj da svoju djecu odgoje u školi evanđelja.
po gospodinu našemu Isusu Kristu, sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga, Bog, posve vijeke vjekova. Amen. Treći dio čitanja i svjedočanstava želi promicati crkvenost, dobro braka i obitelji. Čitat će Miroslav Glavaš iz Sisačke biskupije. Poslušajmo. Iz kateheze pape Franje na općoj audijenciji. Draga braćo i sestre, želim danas zadržati našu pozornost na vezi između obitelji i kršćanske zajednice. To je, da tako kažem, prirodna veza, jer je crkva duhovna obitelj, a obitelj je mala crkva. Kršćanska je zajednica dom onih koji vjeruju u Isusa kao izvor bratstva među svim ljudima. Crkva hodi usred naroda, u povijesti muškarca i žena, očeva i majki, sinova i kćeri. To je povijest do koje gospodin drži. Veliki događaji svjetskih sila zapisuju se u povijesne knjige i ondje ostaju. Ali povijest ljudskih osjećaja biva zapisana izravno u Božje srce i to je povijest koja ostaje zauvijek. To je mjesto života i vjere. Obitelj je mjesto naše inicijacije, nezamjenljivo, neizbrisivo u tu povijest. U tu povijest punog života, koji će skončati u kontemplaciji Boga za svu vječnost u nebu, ali koja započinje u obitelji. I zato je obitelj tako važna. Božji je sin naučio ljudsku povijest na taj način i prošao je taj put sve do kraja. Lijepo se vratiti kontemplaciji Isusa i znakova te veze. On se rodio u obitelji i ondje je spoznao svijet. Radionica, četiri kuće, beznačajno mjestašce. A ipak, živeći 30 godina to iskustvo, Isus je u sebe upio ljudsko stanje, primivši ga u svoje zajedništvo s Ocem i u samo svoje apostolsko poslanje. A kad je napustio Nazaret i započeo javni život, Isus je formirao oko sebe jednu zajednicu, skup, to jest sastanak ljudi. To je značenje riječi crkva. U evanđeljima Isusova zajednica ima oblik obitelji, i to gostoljubive obitelji, a ne isključive, zatvorene sekte. U njoj nalazimo Petra i Ivana, ali i gladna i žedna, stranca i progonjena, griješnicu i carinika, farizeje i mnoštva. I Isus ne prestaje prihvaćati i razgovarati sa svima, pa i s onima koji ne očekuju da će više susresti Boga u svome životu. To je snažna lekcija za crkvu. Učenici su izabrani da se brinu za taj zbor, za tu obitelj Božjih gostiju. Da bi danas ta stvarnost ljudi okupljenih oko Isusove osobe bila živa, nužno je oživjeti savez između obitelji i kršćanske zajednice. Mogli bismo reći da su obitelj i župa dva mjesta u kojima se ostvaruje to zajedništvo ljubavi, koje nalazi svoj krajnji izvor u samom Bogu. Crkva koja je doista po evanđelju mora imati oblik gostoljubivog doma, čija su vrata uvijek otvorena. Crkve, župe i institucije sa zatvorenim vratima ne smiju se nazivati crkvama, već muzejima. A danas to je ključni savez protiv ideoloških, financijskih i političkih centara moći. Stavimo svoje nade u te evangelizacijske centre ljubavi, bogate ljudskom toplinom, utemeljene na solidarnosti i dioništvu, kao i na međusobnom praštanju. Danas je nužno i prijeko potrebno osnažiti vezu između obitelji i kršćanske zajednice. Sigurno da postoji potreba za velikodušnom vjerom,
kako bi se iznašlo duhovnu sposobnost i hrabrost za obnovu tog saveza. Obitelji se katkad povlače, govoreći da nisu tome dorasle. Oče, mi smo jedna siromašna i pomalo razmrdana obitelj, a ne možemo mi to. Imamo već toliko problema u kući, nemamo snage, to je točno, ali nitko nije dostojan, nitko nije na visini, nitko nema snage. Bez Božije milosti ne možemo ništa učiniti. Sve nam je dano i to besplatno. A Gospodin nikada ne dolazi u neku novu obitelj, a da ne učini neko čudo. Sjetimo se onoga što je učinio na svadbi u Kani. Da, ako se predamo u njegove ruke, Gospodin nam daje činiti čuda, ali ona svagdanja čuda, kad je Gospodin ondje u toj obitelji. Naravno, i kršćanska zajednica mora učiniti svoj dio. Primjerice, mora nastojati prevladati previše nalogodavne i funkcionalne stavove, poticati međusobni dijalog i uzajamno poznavanje i poštovanje. Neka obitelji preuzmu inicijativu i osjete da su odgovorne nositi svoje dragocijene darove za zajednicu. Svi moramo biti svjesni da se kršćanska vjera odigrava na otvorenom polju života, dijeljenog sa svima. Obitelji i župe moraju učiniti čudo života koje će biti više zajednički za čitavo društvo. U Kani je bila Isusova majka, majka dobrog savjeta. Poslušajmo njezine riječi. Što god vam rekne, učinite. Drage obitelji, drage župne zajednice, pustimo da nas ta majka nadahne. Činimo sve ono što će nam Isus reći i naći ćemo se pred čudom, svagdanjim čudom. Slijedi svjedočanstvo o promicanju dobra braka i obitelji. Svoje iskustvo reći će nam Jelena i Željko Gudelj iz župe Gospe od Otoka u Splitsko-Makarskoj nadbiskupiji. Hvaljen Isus i Marija, sve vas srdačno pozdravljamo. Mi smo bračni par Gudelj, Jelena i Željko Gudelj. Župljani smo župe Gospe od Otoka ovdje u Solinu i kao bračni par sudjelujemo u zaručničkom tečaju ovdje u Solinu, u našoj župi. Roditelji smo troje djece, dvoje na nebu i 30 godina smo u braku. Evo, preksutra nam je godišnica, 30 godišnica braka. Hvala. Ja sam inače bila tradicionalna vjernica, išla sam svaku nedjelju na misu, ali dolaskom u Zagreb na studij došla sam u zajednicu Molitva i riječ, gdje sam upoznala predivnu ljubav Božju. Iskusila sam ljubav Božju, onu koja me od začeća htjela, volila, želila. Dobila sam to iskustvo da sam ljubljeno Božje stvorenje, da sam ljubljeno Božje biće, da je On bio sa mnom u trenutku moga začeća do dana današnjeg. I ta Isusova ljubav me ozdravljala, to iskustvo Isusove ljubavi me ozdravljalo. Tu sam upoznala Željka, hodali smo 3 godine, onda smo se vjenčali, ja sam tražila dobrog oca svojoj djeci. Odmah na početku vidjeli smo da se moramo mijenjati, da svoje različite mentalitete moramo uskladiti, da su nam karakteri različiti. Morali smo naučiti međusobno razgovarati, međusobno opraštati. To smo sve uz pomoć Božju. Vidjeli smo da moramo pustiti Boga u svoj život, da je On onaj koji će nam pomoći, koji će biti s nama u životu. Naročito žarko smo molili u jednom trenutku našega života, kad
smo bili u jednoj teškoj situaciji, nismo znali kako naći izlaz iz te situacije, što napraviti. Onda smo odlučili da ćemo svaku večer kad legnemo djecu, kleknuti na koljena i moliti da nam Bog pomogne da riješimo tu svoju situaciju. To je trajalo 3 godine, znači 3 godine. Mi smo bili nestrpljivi, ali uporni. A Bog je bio strpljiv s nama i čekao je da mi napravimo prvi iskorak, da se mi oslonimo na njega, da mi steknemo povjerenje. Nakon te molitve, kako je mi zovemo molitve na koljenima, došlo je obilje Božje milosti. Vidjeli smo da nije samo dovoljno pustiti u brak Boga, već da Boga treba staviti na prvo mjesto u svom životu, da moramo raditi na sebi. Zatim smo njegovali zajedničku obiteljsku molitvu. Od prvih dana sa djecom, to su iz početka bile kratke, male molitve, 10 krunice, poslije smo, kako su djeca odrastala, čitali Sveto pismo, molili krunicu zajedno, išli zajedno na svetu misu, od malih nogu njihovih, znači zajedno smo ustrajali. Zatim smo njegovali smo obiteljsku nedjelju, znači Božji dan smo zajedno njegovali i dan danas nastojimo da taj dan bude kao dan zajedništva, dan razgovora, dan međusobnog druženja našega. Evo, ćeš ti sad nastaviti. Hvala Isusi Marija. Kao što je Jelena rekla, nismo savršeni ljudi, nego smo ljudi u krvi mesa koji dolaze u brak sa svojim problemima, sa onim što nam je život donio, često puta opterećeni s onim što smo sami doživljavali kroz život, ali zapravo shvatili smo da brak, nažalost, može biti i pakao, a može biti i raj. A raj može biti jedino onda ako Boga pustimo u svoj život. U istinu to smo vidjeli, da Bog, ako ga pustimo u život, da on može od našeg braka u istinu izgraditi raj na zemlji. I on je to činio. On je činio na način onoliko koliko smo mu mi dopustili. Ako smo mu dopustili da uđe u naš život, on je od nas napravio ljude koji smo i radio je od nas ljude koji smo postajali odgovorni, brižni roditelji, koji smo znali svojoj djeci ponuditi u pravo vrijeme ono što im treba, koji smo znali razumjeti jedno drugo, a ako ga nismo puštali, onda smo zapravo se udaljavali od jednog drugog, udaljavali smo se od djece i tako dalje. Prema tome, vidjeli smo i zapravo možemo posvjedočiti, ja vam u istinu to mogu posvjedočiti, da je Bog od našeg braka i od naših života napravio jedno čudo. On je u istinu napravio čudo u našem životu i zapravo nas izgradio kroz život, izgradio nas i on je zapravo najbolji pedagog i psiholog i odgojitelj i zapravo može izgraditi ljude koji su u stanju i sebi i drugima pomoći samo onoliko koliko mu dopustimo. Evo, hvala vam. Nakon svjedočanstva bračnog para Gudelj poslušat ćemo nadbiskupovu zahvalnu molitvu za promicanje dobra braka i obitelji. Pomolimo se. Bože, iz Tvoje božanske dobrote nikla je ljudska obitelj koju Ti neprestano zoveš na ljubav, da je dovedeš k radosti zajedništva koje ne prestaje. U Tvom božanskom naumu brak muža i žene je svet. Neka Te naše obitelji u radosti hvale, u tuzi i nevolji neka Ti se mole, da iskuse Tvoju pomoć i dožive Tvoju utjehu. Nek dolaze u crkvu i u zajedništvu vjere budu jedna Tvoja obitelj. Nek u svijetu za Te svjedoče.
otvori im srce za radost i ljubav, da im obitelj bude dom poštenja i mira, te svi kod njih nađu prijateljstvo i utjehu. Po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Slijedi radosna Aleluja i zatim ćemo čuti navještaj Evanđelja Matejevo 5. poglavlje od 1. do 12. retka. Gospodin s vama. I s duhom tvojim. Čitanje Svetog Evanđelja po Mateju. Slava tebi, Gospodine. U ono vrijeme, Isus, ugledavši mnoštvo, uziđe na goru. I kad sjede, pristupe mu učenici. On progovori i stane ih naučavati. Blago siromasima duhom, njihovo je kraljevstvo nebesko. Blago ožalošćenima, oni će se utješiti. Blago krotkima, oni će baštiniti zemlju. Blago gladnima i žednima pravednosti, oni će se nasititi. Blago milosrdnima, oni će zadobiti milosrđe. Blago čistima srcem, oni će Boga gledati. Blago mirotvorcima, oni će se sinovima Božjim zvati. Blago progonjenima zbog pravednosti, njihovo je kraljevstvo nebesko. Blago vama kad vas zbog mene pogrde i prognaju i sve zlo slažu protiv vas. Radujte se i kličite, velika je plaća vaša na nebesima. Riječ Gospodnja. Slava tebi, Kriste. Slijedi homilija dubrovačkog biskupa monsignora Mate Uzinića, predsjednika Vijeća za život i obitelj Hrvatske biskupske konferencije. Nakon teoloških promišljanja uzetih iz crkvenih dokumenata i papinskih nagovora te zanimljivih i vrijednih svjedočanstava o bračnoj ljubavi, plodnosti, životu, vjeri, obitelji, promicanju crkvenosti, dobra, braka i obitelji, za promišljanje nam se večeras nudi Evanđelje blaženstava koje u 8 kratkih rečenica sažima cijelo Evanđelje, radosnu vijest o našem spasenju, ali istovremeno i daje recept za život i radost koju želimo za sebe i za svoje obitelji. Blaženstva su Isusov osobni portret. On želi
da blaženstva budu i osobni portret svakog kršćanina. Ovu misao izražava i Papa Franjo u apostolskoj pobudnici o svetosti Gaudete Exultate, govoreći da su blaženstva poput osobne iskaznice za kršćanina. Čitajući blaženstva u ozračju trećeg susreta hrvatskih katoličkih obitelji u Splitu i Solinu, mi u njima želimo prepoznati iskaznicu naših katoličkih obitelji. No nije dovoljno samo imati iskaznicu. Da bi iskaznica bila valjana, da ne bi bila falsifikat, podaci koji su u njoj upisani, uključujući i sliku koju ima, trebaju biti istiniti. A oni mogu biti istiniti samo ako je naš život i život naših obitelji usklađen s onim što čitamo u blaženstvima. Odnosno, ako živimo ili se trudimo živjeti u skladu s logikom blaženstava, to ne znači biti savršen, ne. Kako to postići? Možda nam može pomoći Papa Franjo, koji u spomenutom dokumentu kaže, tumačeći riječi radostan i blažen kao riječi koje su sinonim za svetost, da se u sebedarju postiže pravo blaženstvo. Sebedarje je dakle ključna riječ za shvatiti logiku blaženstava, ali i za razumjeti način na koji možemo živjeti u skladu s logikom blaženstava i učiniti upravo po tome da podaci upisani u našoj kršćanskoj i obiteljskoj iskaznici odgovaraju stvarnosti. Bez sebedarja, kao nove vrijednosti života u skladu s logikom blaženstava, dakle, nije riječ o savršenstvu. U našoj se crkvi i narodu će se nastaviti smanjivati broj sklopljenih brakova i nastavit će se povećavati broj rastava. I brakovi se iz godine u godinu sve kasnije sklapati. Jer zašto ulaziti u brak ako se ne želim darovati? Bez sebedarja kao temeljne oznake blaženstava nikakav zakon i nikakva demografska politika nam neće pomoći da promijenimo trend demografskog izumiranja našeg naroda i krenemo putem demografske obnove domovine. Bez sebedarja nema i ne može biti muža i oca koji se brine za svoju obitelj i kao hranitelj i kao odgojitelj, koji je čvrsta stožina oko koje se okuplja obitelj, koji svim članovima obitelji daje sigurnost i oslonac koji ih nosi na svojim ramenima. Žena i majka bez sebedarja, da se poslužim poslovicom, ne može držati ni jedan, a kamoli tri kuta kuće, niti unositi obitelj nježnost, zagrljaje i vrijednost specifično ženskog genija. Bez sebedarja se djeca ne mogu razviti u zrele ljude, sposobne preuzeti odgovornost za sebe i za svoju budućnost, a onda preko toga i za budućnost crkve i društva. Bez sebedarja djedovi i bake nisu prenositelji mudrosti i iskustva, nisu molitelji. Njihova koljena nisu oslonac za unuke, a djeca i unuci nisu utjeha u starosti. Bez sebedarja nisu moguće neranjene obitelji, a ranjene obitelji postaju još ranjivije. Sa sebedarjem, a ono je služenje, davanje sebe, sve može biti drukčije. Ondje gdje ima sebedarja koje je sastavni dio logike svakog od osam blaženstava,
možemo biti i u obitelji, i izvan obitelji, siromasi duhom čije je kraljevstvo nebesko, ožalošćeni koji su utješeni, krotki koji baštine zemlju. Nije za ludu bio onaj pljesak za onu brojnu obitelj. Samo takve obitelji mogu baštiniti zemlju. Mogu oni koji žive sebedarje biti čisti srcem i Boga gledati, mogu biti mirotvorci koji se zovu sinovima Božjim, ma mogu biti i progonjeni, najčešće i jesu, zbog Isusa i pravednosti, ali znajući da je njihovo kraljevstvo nebesko i da su im imena upisana nebesima. Ono, sebedarje, mijenja nas osobno, omogućuje nam da na nov način možemo preuzeti svoju odgovornost i za sebe i za druge, i služeći jedni drugima u ljubavi onako kako je to činio Isus Krist, na nov način živjeti svoje unutar obiteljske odnose kao muž, žena, otac i majka, sin, kći, brat, sestra, djed, baka, unuk, unuka, svekar, svekrva, punac, punica. Sebedarje će nam omogućiti da naše hrvatske katoličke obitelji žive u skladu s logikom blaženstava i da im blaženstva budu iskaznica koja i po podacima i po slici odgovara stvarnosti koju predstavlja. Ono, sebedarje, nam jedino može pomoći da zaustavimo negativni trend koji jedne zatvara životu, a druge tjera iz domovine, i da krenemo u novom, da krenemo u pozitivnom smjeru. Sebedarje nam može omogućiti da puno može i nama i našim obiteljima da omogućiti da ponovno budemo, da ponovno budu ono što su bile kroz cijelu našu prošlost i na što naše obitelji poziva, ili bolje rečeno kako ih definira geslo ovog trećeg nacionalnog susreta hrvatskih katoličkih obitelji u Splitu i Solinu, a koje glasi obitelj, izvor života i radosti. Draga braćo i sestre, drage katoličke obitelji hrvatskoga naroda, dobrodošle u Split i Solin. Dobrodošle na ovo mjesto okupljanja, mjesto koje u sebi nosi vrlo važne trenutke naše nacionalne povijesti, kako biste ovdje otkrile vrijednost sebedarja, kako bi naš narod mogao imati budućnost. Dao Bog, po zagovoru svete nazaretske obitelji Isusa, Marije i Josipa, koja nam je svojim primjerom pokazala kako se to sebedarje i logika blaženstva živi u međuobiteljskim i svim drugim odnosima, da tako i bude. Amen. Dragi gledatelji, čut ćemo obiteljske molbenice, i to u ime pojedinih članova obitelji, dječaka, djevojčica, mladića, djevojaka, baka i djedova, pa i redovnika i redovnica. Čitaju Tomislav, Marija, Tajana i Antonela Šoša te Carmen Perišin. Poklonimo se Sinu Boga živoga, koji se udostojao postati sinom ljudske obitelji, i s pouzdanjem mu uskliknimo: Gospodine, ti si uzor našim obiteljima. Gospodine, ti si uzor našim obiteljima.
Isuse, u Nazaretskoj si obitelji napredovao u mudrosti, dobi milosti pred Bogom i ljudima. Daj da rastemo u svemu u tebi. Molimo te. Gospodine, ti si uzor našim obiteljima. Roditelje si ljubio i oni su tebi ljubav iskazivali. Utvrdi sve obitelji u miru i uzajamnoj ljubavi. Molimo te. Gospodine, ti si uzor našim obiteljima. Kriste, tvorče svijeta, htio si se zvati sinom radnika. Nauči nas da u radu budemo marljivi. Molimo te. Gospodine, ti si uzor našim obiteljima. Kriste, brinuo si se za ono što tvome ocu pripada. Daj da se u svakom domu brinu o djedovima i bakama, te ih poštuju, molimo te. Gospodine, ti si uzor našim obiteljima. Kriste, tebe su tvoji roditelji, tjeskobni, nakon 3 dana našli u domu očevu. Učini da u našim obiteljima niknu nova duhovna zvanja. Molimo te. Gospodine, ti si uzor našim obiteljima. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dožnicima našim i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Bože, ti nam u svetoj obitelji daješ divan uzor obiteljskih kreposti i uzajamne ljubavi. Daj da je nasljedujemo, te postignemo vječnu radost u tvome domu. Po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Poštovani gledatelji, vidjeli ste kako su čitači molbenice jedan po jedan palili svjetlo ove zavjetne svijeće i sada će ga upravo u ovim trenucima ponijeti u puk i tako raširiti diljem ovog okupljenog mnoštva. Dok se pjeva kao košuta, puk će paliti svijeće, a svećenik s poslužnicima donosi presveto iz crkve Gospe od Otoka te će ga izložiti na oltaru. Potom će nadbiskup pokaditi presveto, a vi ćete, dragi naši gledatelji, imati jedinstvenu priliku stajati u duhu pred tim presvetim. Pred njega staviti svoje obitelji, svoje čežnje, svoje molitve, svoje vapaje. U duhu onoga što je Benedikt XVI, možemo to tako reći, utemeljitelj ovoga nacionalnog susreta hrvatskih katoličkih obitelji govorio, moram spomenuti nekoliko riječi koje će biti možda dobar uvod u vaš govor sa Isusom. Kaže Benedikt XVI, dragi roditelji, živo vas želim pozvati da pomognete svojoj djeci da vjeruju, pozvati vas da ih pratite na njihovom putu
prema prvoj pričesti, prema krizni, na putu koji se kasnije nastavlja, da ih pratite na njihovom putu prema Isusu i sa Isusom. Molim vas, pođite zajedno sa svojom djecom u crkvu kako biste sudjelovali u nedjeljnom misnom slavlju. Vidjet ćete da to nije izgubljeno vrijeme. To je ono što obitelj drži jedinstvenom, dajući joj njezino središte. Nedjelja postaje vrlo lijepa, cijeli tjedan postaje vrlo lijep ako zajedno slavite nedjeljnu liturgiju. Govor vjere uči se na kućnom ognjištu gdje ta vjera raste i učvršćuje se u molitvi i kršćanskoj praksi. Dragi gledatelji, ne zaboravimo da smo mi kao članovi obitelji, bilo iz onih iz kojih smo potekli, bilo za one u koje smo poslani, i odgovorni. Svatko od nas ima odgovornost reći svoj da Gospodinu, a zatim i taj da živjeti u svojim obiteljima. Drage obitelji, budite hrabre. Ne popuštajte tom sekulariziranom mentalitetu koji nudi suživot kao pripravu ili čak kao zamjenu za brak. Pokažite svojim životnim svjedočanstvom da je moguće ljubiti poput Krista bezrezervno, da se nije potrebno bojati brige za drugu osobu. Drage obitelji, radujte se očinstvu i majčinstvu. Otvorenost životu znak je otvorenosti prema budućnosti, pouzdanja u budućnost, kao što poštivanje naravnoga zakona oslobađa osobu, a ne ubija je. Dobro obitelji je dobro i crkve. Izgradnja svake pojedine kršćanske obitelji smješta se unutar veće obitelji crkve, koja je podupire i nosi sa sobom. I obratno, crkvu grade obitelji, male kućne crkve. Molimo Gospodina da obitelji budu uvijek više male crkve, a crkvene zajednice da budu više obitelj. Riječi su ovo Pape Benedikta XVI. Sa prvoga susreta hrvatskih katoličkih obitelji iz Zagreba na hipodromu 5. lipnja 2011. godine. U ovom povijesnom trenutku vi recite svoj da Gospodinu i otvorite mu svoj život. Koji si izvor svakoga očinstva na nebu i na zemlju. Podari mi mudro očinsko srce, kako bih u ljubavi i primjerenoj stezi
zajedno sa suprugom podizao i odgajao svoju djecu. Pomozi mi da po uzoru na Tvoje milosrđe budem spor na ljutnju i velikodušan u praštanju, te tako svoje tjelesno očinstvo svednevice bogatim duhom koji od Tebe dolazi. Osobito milosnim darom blagosti i razumijevanja. Udijeli mi milost vjerodostojnoga svjedočenja kršćanskih kreposti, u prvome redu vjere, nade i ljubavi, kako bih kao muž i otac bio pouzdan oslonac svima s kojima dijelim radosti i brige životnog hoda u crkvi i društvu. Po Kristu Gospodinu našemu. Dobri Oče, slavim Te i zahvaljujem Ti što si me u svojoj neizmjernoj ljubavi stvorio kao ženu. Hvala Ti na Tvome naumu da stvoriš muško i žensko, da njih dvoje budu jedno, kako bi odražavali ljubav Presvetoga Trojstva. Hvala Ti na sakramentu ženitbe u kojem pronalazim snagu. Hvala Ti na suprugu s kojim sam pred Tobom sklopila savez ljubavi i na koga se mogu osloniti. Hvala Ti na daru biološke i duhovne plodnosti. Hvala na daru očinstva i majčinstva, po kojem rađajući nove živote na zemlji, rađamo nove duše za vječnost. Tebi, vječni Oče, izvoru hrabrosti i pouzdanja za otvorenost životu, zahvaljujem na daru života djece koje si mi povjerio na čuvanje i odgoj. Ispuni me svojom nježnošću i pomozi mi da u suprugu i djeci prepoznajem Tebe. Daj da sve što činim za njih, činim iz ljubavi prema Tebi. Ti najbolje poznaješ moju nutrinu i moje ranjenosti. Po Kristovim svetim ranama ozdravi me i osnaži da budem spremna oprostiti. Pomozi mi da svojim riječima i djelima ne ranjavam svoje bližnje. Ohrabri me da se ne zatvaram u sebe. Otvori moje majčinsko srce za potrebe drugih u crkvi i društvu, čineći tako ovaj svijet čovječnijim. Molim Te da budeš blizu svim majkama, a osobito onima u teškoćama i onima koje svoje majčinstvo žive pritisnute nametnutim bremenima. Molim Te, pošalji svoga Svetoga Duha da mi pomogne rasti u krepostima i nadvladavati slabosti, kako bih zajedno s članovima svoje obitelji mogla kročiti putem svetosti i naposljetku vratiti se u Tvoj očinski zagrljaj. To Te molim po zagovoru blažene Djevice Marije i ostalih svetih žena na čijim se primjerima želim nadahnjivati. Molitvu oca i majke izgovarali su Damir i Ivna Mandić.
kruh s neba dao si njima, koji svaku slast u sebi ima. O, molimo se, Bože, koji si nam u divnom sakramentu ostavio uspomenu muke svoje, podaj nam, molimo, tako častiti sveta otajstva tijela i krvi tvoje, da uvijek osjećamo u sebi plod otkupljenja tvojega, koji živiš i kraljuješ u vijeke vijekova. Amen. Slijedi blagoslov s presvetim oltarskim sakramentom u tišini. Nakon ovih pohvala Božjem imenu, predvoditelj Hoda svjetla, nadbiskup monsignor Marin Barišić, uzet će pokaznicu i po ophodu je nositi
u crkvu Gospe od Otoka. Sveti Pavao nazvao je brak otajstvom velikim. Ovo otajstvo upisano je u stranice Svetoga pisma od početka do kraja. Od braka prvoga muškarca i žene u trenutku stvaranja do kozmičke svadbene gozbe Krista i njegove nevjeste, kada dođu novo nebo i nova zemlja, te vrijeme više ne bude. Brak je Božji san za njegovo ljubljeno stvorenje. Isus Krist otkrio nam je ovaj san dolaskom na svijet u ljudsku obitelj. Sveta obitelj iz Nazareta pokazuje nam da bi svaka obitelj trebala biti Božja ikona, to jest slika presvetoga trojstva u svijetu. Prisjetimo se riječi svetoga Ivana Pavla II. U Meksiku na početku njegovog pontifikata. Rekao je: "Naš Bog u njegovom najdubljem otajstvu nije osamljenost, već obitelj, jer u sebi ima očinstvo, sinovstvo i srž obitelji, koja je ljubav." To je Božji plan za ljudsku obitelj. Svaka obitelj pozvana je biti domaća crkva koja odražava zajedništvo ljubavi u trojstvu. Svakom bračnom paru dan je poziv trajno živjeti svoju ljubav u uzajamnom i potpunom sebedarju, te obnavljati lice zemlje djecom koja su plod njihove ljubavi i dragocjene ljubavi našeg stvoritelja. Bračna ljubav je vječna i ne može biti rastočena, jer je znak Božjeg vlastitog saveza sa stvaranjem. Upravo zato možemo reći, dragi gledatelji, da je zadaća crkve nastaviti taj Božji obiteljski plan za stvaranje, pozivati muškarce i žene iz svih naroda i država u jednu Božju obitelj, sjedinjenu u njegovom sinu Isusu. Zbog toga će crkva uvijek ozbiljno shvaćati područja ljudske spolnosti, braka, obitelji i djece. Upravo zato i litanije velikih mučenika crkve uključuju nebrojene muškarce i žene koji su umrli braneći nauk crkve i njezine običaje. I palica tvoja utjeha su meni. Tvoj štab i palica tvoja utjeha su meni. Braćo i sestre, ovim je završilo večerašnje bdjenje, hod svjetla. Sutra ujutro smo ponovo ovdje na Gospinom otoku. U 9 sati već započinje predprogram i nadam se da ćete svi uspjeti stići na vrijeme kako bismo u 10 sati mogli započeti euharistijsko slavlje. Svima vama koji ste došli izdaljega, zahvaljujemo što ste večeras ovdje s nama. Nadam se da ste se lijepo smjestili u domaćinskim obiteljima i da ćete sutra ponovo biti ovdje. Svima laka noć i Bog vas blagoslovio. Dragi gledatelji, ako se nakon ovoga hoda svjetla pitate što sada učiniti u svojoj obitelji nakon brojnih svjedočanstava, nakon lijepih riječi, nakon lijepih čitanja i prekrasnih molitava, pa ono prvo što možete učiniti, a to je upravo rekla majka Terezija, najviše što možemo učiniti za svoju obitelj je da odemo svome domu i volimo ju. To je ono osnovno. Ono drugo je osobna i obiteljska zajednička molitva, odlazak na sveto misno slavlje, ali još nešto možete učiniti, a to je posveta obitelji presvetom srcu Isusovu i Marijinu. Jednom kada je slikar završio onu poznatu sliku gdje Isus stoji pred vratima i kuca, reče mu sinčić: "Tata, zaboravio si naslikati ključanicu, kako će Isus ući?" A otac ga pouči: "Isus kuca na vratima naših srdaca, čeka da mu iznutra otvorimo."
I pred tvojim vratima sada stoje Isus i Marija kao vječiti prosjaci ljubavi. Kucaju i čekaju, umorni od traženja i prozebli od hladnoće mnogih srdaca. Hoćeš li ti i tvoja obitelj otvoriti vrata? Gdje oni ulaze, izlazi grijeh. Sa sobom nose mir, radost i sigurnost. Učvršćuju jedinstvo i duhovno zajedništvo obitelji. Pospješuju razumijevanje i savršenstvo ljubavi svih njenih članova. Posebno se zbrinu za vašu djecu, štite ih od svakoga zla i odgajaju u pravednosti i svetosti. A to je upravo ono što svi želimo, zar ne? Tu stiže i blagoslov za naš rad. Udružuju ga s dijelom Božje providnosti i čine ga duhovno plodnijim. Tako će biti koristan za održavanje obitelji, ali i za ostalu braću u potrebi, te i nama izvor većih zasluga za nebo. Optimizam iz ove pjesme možda neće odgovarati svakoj obitelji. Vjerujem da se uz obiteljsku ljubav veže čvrsto i ona žrtva. Ali nema toga što nas ne može još tješnije i još ljepše i čvršće prionuti uz zagrlje Isusa Krista. Po teretom rada lice ponekad obliju suze. Zaista nije lako sijati, uz to i sjetiva će možda biti beskorisna i neuspješna, no kada dođe obilna i radosna žetva, otkriva se da je pretrpljena patnja ipak bila plodonosna. Papa Benedikt XVI. Rekao je, želja mi je crkvi i društvu predložiti središnju ulogu obitelji utemeljene na braku. To je prema Božjem planu nezamjenjiva ustanova, čiju temeljnu vrijednost crkva ne smije zaboraviti, navješćivati i promicati, kako bi ju se uvijek doživljavalo s osjećajem odgovornosti i radosti. Dragi gledatelji Laudato televizije, okrenimo se obiteljskim i bračnim svecima, svetim supružnicima, primjerice svetom Luju i Zeli Martin. Vjerujem da svi mi u crkvi trebamo novo misionarsko pouzdanje i hrabro za vremena u kojima živimo, u kojima je obitelj pod posebnim napadima. No živimo u vremenu nade, novog misionarskog zamaha, u vremenu kada crkva ima veliku priliku za novu evangelizaciju i naših kontinenata i cijeloga svijeta, posebno naše domovine. Računajući na zagovor svete obitelji iz Nazareta, naša molitva je da ćemo svi mi u crkvi ostati ujedinjeni u našoj apostolskoj želji da budemo misionarski učenici. I da naravno iskoristimo ovaj novi trenutak za pronijeti ljepotu Božjega plana za naše živote i njegov izvorni san za stvorenje sve do nakraj zemlje, a to je obitelj. Hvala vam što ste s nama pratili Hod svjetla iz Solina. Hvala vam što ste bili uz program Laudato televizije. Do nekog idućeg susreta. Lijepo vas pozdravljamo i želimo blagoslovljenu večer.